Na jutre budze kus švižejše za zluhšima slunečnima intervalami i dnjovim razvojem pohmarenosti. U vekšini mesto budze suho, ali na sivero siverozahodu Vojvodini mestami možljivi kratkotirvaci diš. Ranša temperatura budze od 9 po 12, za najviša dnjova od 22 po 24 stupnji. Na stredu na siveru bude slunečni periodi, a u drugih krajoh premeljiva pohmarenost, s su načas za i lokalnima zaporami za sirmenjom. Koncom dnja diš možljivi na siveru žemi. Pokonje stižnja budze umereno ceplo za oslonečnima periodami i dnjovim rozvojom pohmarenosti. Budze uslovija za kratko diš, albo lokalni porizo za s hirmenjom.